Draga braća i sestre, blagoslovio vas sa visine Otac Nebeski u svom Sinu Isusu Kristu. Evo, hvala Bogu što smo milošću njegovom samo opet zajedno, što možemo slobodno otvoriti njegovu svetu riječ i govoriti o izuzetno važnoj temi, o suštinskoj temi koja je jako bitna za nas, da razumijemo pravu istinu po pitanju što se događa sa čovjekom kada umre. Znači, naslov današnjeg razmišljanja bi bio pravo na drvo života. Pravo na drvo života. Što se s nama događa kad umremo? Zašto umiremo? Da li bi bilo utješno znati istinu o smrti? Pa sigurno. Prije nego što otvorimo svetu riječ Božju, pomolit ćemo se našem Gospodu. Nebeski Oče, molim te, izli svojega Svetog Duha na mene i vodi me u ovom proučavanju. I dragu braću i sestre, vodi koji ovo slušaju svojim dobrim duhom. Ti se proslavi kroz ovo sve, Oče nebeski, da istina svima nama bude jasna i da dovede do transformacije života. U ime Isusovo. Amen. Mi znamo da ljudi tisućama godina razmišljaju o tim pitanjima što smo postavili. I to su jako važna pitanja. Bez obzira na to tko smo, braćo i sestre, ili gdje živimo, odgovor na njih tiče se svakoga od nas. Kad naši voljeni, recimo, umru, mi tugujemo. I možda se pitamo što se dogodilo s njima. Da li oni pate? Da li nas čuvaju? Možemo li im pomoći? Hoćemo li ih ikad više vidjeti? To su pitanja koja si postavljamo. I religije svijeta nude različite odgovore na ova pitanja. Jedni naučavaju da onaj tko je živio čestito ide na nebo. A onaj tko nije živio čestito ili uzorno gori u nekom mjestu vječnih muka. Druge religije naučavaju da ljudi nakon smrti odmah, čim čovjek umre, nakon smrti odlazi na neki drugi svijet, gdje kao duhovna bića žive sa svojim precima i tako dalje. Treći pak naučavaju da mrtvi odlaze u podzemni svijet gdje im se sudi i potom se reinkarniraju, odnosno ponovno rađaju u drugom tijelu. Međutim, što je zapravo istina? Što je prava istina o tome? Što nam Božja sveta riječ kaže? Prvi tekst sa kojim bi započeo je 1. Timoteju 4.1 koji kaže ovako. Duh izričito veli da će u posljednja vremena neki otpasti od vjere i pristati uz prijevarne duhove i đavolske nauke. Znači, kao što znamo da prije završnog razdoblja u razdoblju otpada nastupit će pomutnja u vjeri. I spiritizam se upravo sprema zarobiti svijet. Skoro pa ga je zarobio. Razni propovednici su, kao biblijsku doktrinu, objavljivali laži koje svoj izvor imaju u velikom varalici Sotoni. Braćo i sestre i prijatelji, doktrina o svjesnom stanju čovjeka nakon smrti, naglasak je nakon smrti, o tome da duhovi mrtvih mogu razgovarati sa živima, nema nikakvog oslonca u Bibliji. I nespojivo je sa Kristovim evanđeljem, a ipak se ta teorija objavljuje kao istina. I preko ovih lažnih doktrina bio je otvoren put đavolskim duhovima da varaju narod, predstavljajući se kao duhovi umrlih. I sotonske sile mi vidimo i svjesni smo i znamo, pokazuju se kao duhovi umrlih i na taj način zarobljavaju narod. I Sotona je oblikovao svoju religiju i ima svoju sinagogu i odane vjernike. Znakovi i čudesa koji potječu od spiritizma, vjerujte, braćo i sestre, da će postojati sve izraženiji. Kada takozvani kršćanski svijet odbaci jasno otkrivene istine iz Božje riječi i odbaci jasno izraženo pravilo koje kaže ovako govori Gospod. I umjesto njega prihvatiti ljudske doktrine i zapovjedi. Tako da naslov ovog našeg razmišljanja, bit će ih u dijelovima, možemo reći serijala čak, je stanje mrtvih. I naslov proučavanja ovog našeg prve teme je pravo na drvo života. Ja sam prije toga snimio kao uvod na ovu propovjed Hoće li Bog vječno mučiti ljude u ognju?
To imate na mom kanalu, pogledajte. Ali ovo je sve povezano s ovim. Dakle, pravo na drvo života. Počeo bih sa citatom iz Postanka 2.7 koji kaže: I Gospod Bog načini čovjeka od praha zemaljskog i u nosnice mu udahne dah života i čovjek posta duša živa. Znači, primijetite jednu stvar, da mu nije dana duša. Nema dušu, ali jest duša. Što znači izraz duša? Mnogi misle da je Bog njemu dao dušu. Ne. On je postao duša živa ili, drugim riječima, živo biće. To vam je sinonim. Međutim, što znači izraz duša? Otvorimo Matejevo evanđelje 16. poglavlje, 26. stih. Kaže ovako: Ta što koristi čovjek ako zadobije sav svijet, a dušu svoju izgubi? Ili što će čovjek dati u zamjenu za dušu svoju? Paralelni stih sa ovima je Luka 9.25. Krist kaže: Ta što koristi čovjek ako zadobije sav svijet, a sebe samoga izgubi ili sebi nudi? Znači vidite, kažu Mateju 16, dušu svoju izgubi, a ovdje kaže samog sebe izgubi. Jasno kao dan. Da se odnosi na ne neku bestjelesnu dušu koja lebi, nego na nas same. Kao što smo rekli u prethodnom predavanju, ako ste možda čuli, tamo sam spomenuo u Hoće li Bog vječno mučiti ljudi u ognju, da zapravo mi smo duša. Kada je bilo kršteno 3000 duša, bilo je kršteno ljudi. Kad uđemo u živu prostoriju, kad uđemo u prostoriju i nema nikoga, kažemo, nema ni žive duše. Znači čovjek je duša. Tako da izvorno stanje je bilo savršeno tijelo, savršen okoliš, zakon i zdravlja i drvo života. To je bilo izvorno stanje čovjeka prije grijeha. Postanak 2.9 kaže: I Gospod Bog učini da iz zemlje nikne svakojako drveće, pogledu zamamno, a dobro za hranu. I drvo života nasred vrta i drvo spoznaje dobra i zla. Znači, čovjekov život, braćo i sestri i prijatelji, bio je uvjetovan ili ovisan. Nije bio inherentan ili nasljedan. Drvo poput, to bismo mogli reći, poput punjača baterija. Znači, besmrtnost čovjekova bila je uvjetovana poslušnošću. To je biblijski. Čitam iz Duha proroštva, svjedočanstvo za crkvu broj 8. I Gospod Bog učini da iz zemlje nikne svakako drveće, pogledu zamamno, a dobro za hranu. I drvo života, nasred vrta i drvo spoznaje dobra i zla. Kaže, plod stabla života u Edenskom vrtu posjedovao je nadnaravnu moć. Jesti ga značilo je živjeti vječno. Njegov plod bio je protuotrov smrti. Njegovo lišće bilo je za održavanje života i besmrtnosti. U knjizi, fantastičnoj knjizi Patrijarsi i proroci, 60. strana kaže: Da bi posjedovao beskonačno postojanje, čovjek mora nastaviti sudjelovati u plodovima stabla života. Lišen toga, njegova vitalnost bi postupno nestajala sve dok život ne bi izumro. Vidite, pogledajte jedan čovjek, Wheeler Robinson, kaže u svojoj knjizi Kršćanska doktrina o čovjeku, strana 122, kaže: Pavao je čovjeka smatrao smrtnim po svojoj izvornoj prirodi, ali s izgledom na besmrtnost. Međutim, to je izgubio, kaže tekst, kada je bio protjeran iz Edena, a time i sa stabla života, koje bi u njemu hranilo besmrtnost. Tako je došla smrt kroz grijeh. Vidite, ista stvar. Sada, koje je podrijetlo smrti? Postanak 2.15-17 kaže: I Gospod Bog uze čovjeka i postavi ga u Edenski vrt da ga obrađuje, da ga čuva. I zapovjedi Gospod Bog čovjeku, govoreći: Sa svakog drveta u vrtu slobodno jedi, ali s drveta spoznaje dobra i zla da nisi jeo, jer u dan kad s njega pojedeš, zasigurno ćeš umrijeti. Znači, Bog je jasno rekao da ako jedu s drugog stabla, sigurno će umrijeti. Međutim, u Postanku 3.4 čitamo i piše: Na to zmija reče ženi: Zasigurno nećete umrijeti. Vidite, ovdje vidimo prvu laž koja proturječi Bogu i njegove riječi. Prva laž. Postanak 3.6 kaže: I vidi žena da je drvo dobro za hranu i da je to drvo za oči zamamljivo, a za mudrost poželjno. I uze od plodova njegovih i pojede. A dade i mužu svojemu uzase, te i on pojede. Znači, vidimo, oboje nisu poslušali. Bog je rekao desno, oni su otišli lijevo, da tako kažem. Znači, poslušali su drugog gospodara. U Postanku 3.19 kaže: U znoju, nakon toga što su zgriješili, Gospod kaže: U znoju lica svojega ti ćeš kruh jesti, dok se u zemlju ne vratiš, ta iz nje si uzet, jer prah ti si i u prah ćeš se vratiti. Znači, mi vidimo jasno,
I vidjet ćemo kasnije, sada ćemo čitati taj tekst, kako zapravo ljudska bića nisu više imala pristup drvetu života, kako bi napunili bateriju, drugim riječima svoje tijelo. Također, okoliš i osobne navike brže su trošili tu bateriju. Pogledajte, Postanak 3:22-24. Tada reče Gospod Bog, evo čovjek posjede kao jedan od nas, to su otac i sin, spoznavši dobro i zlo. Ali da ne bi sada pružio ruku svoju te uzeo iz drveta života, pa jeo i živio do vijeka. Zato ga Gospod Bog izagna iz Edenskog vrta da obrađuje zemlju iz koje je uzet. Tako protjera čovjeka, a istočno od Edenskog vrta postavi kerube i plameni mač koji se bljeskao da čuva put k drvetu života. Znači vidimo, braćo i sestre, da ljudska bića morala su nastaviti jesti iz drveta života kako bi nastavili živjeti vječno, tako? Sada, ako je čovjek po prirodi besmrtan, kako se zapravo naučava, kakva bi korist bila od zabrane jesti iz drveta? Ako je čovjek besmrtan, zašto bi Isus morao umreti da bi mu dao ono što je već posjedovao? Razumijete? Pogledamo sada nešto koji je bio životni vijek prije potopa. U Postanku 5, znači baterija, to tijelo je na početku bilo potpuno napunjeno. Tijekom prvih 1600 godina ljudske povijesti ljudi su živjeli 930 godina, 912, 905, 910, 895, 962, 969, 777 i 950 godina. Ali baterija se na kraju istrošila i budući da se nije mogla ponovno napuniti, umrla je i čovjek je prestao funkcionirati. Imate u Postanku 5 do 7 i tako dalje. Čitajte pažljivo Postanak 5. Formula koju vidimo je, kad čitate sve te tekstove u Postanku 5, vidimo da je formula koja glasi i umrije. Pogledajmo. I u svemu bijaše dana što ih Adam prožive 930 godina. Potom umrije. 7. stih. I požive Šet 870 godina, pošto rodi Enoša, te izrodi još sinova i kćeri. I požive Enoš 815 godina, pošto rodi Kenana, te izrodi još sinova i kćeri. I požive Kenan 840 godina, pošto rodi Mahalalela, te izrodi još sinova i kćeri. I požive Mahalalel 830 godina, pošto rodi Jereda, te izrodi još sinova i kćeri. I požive Jered 800 godina, pošto rodi Henoka, te izrodi još sinova i kćeri. I u svemu bijaše dana Metušelahovih 969 godina. Potom umrije. I poživije Lamek 595 godina, pošto rodi Nou, te izrodi još sinova i kćeri. Postanak 99 kaže, i u svemu bijaše dana Nojinih 950 godina. Potom umrije. A znamo što piše u Rimljanima 6:23. Jer plaća za grijeh je smrt, a dar Božji je život vječni u Kristu Isusu Gospodu našemu. Znači, braćo i sestre, Bog je uvijek u pravu. Plaća za grijeh je smrt. Čitam iz biblijskog komentara 7. svezak. Kaže ovako duhu proroštva. Uzimajući plodove sa ovog drveta, Adam i Eva su priznavali svoju ovisnost od Boga. Drvo života imalo moć da život produži u beskonačnost. I dokle god su jeli plodove sa toga drveta, Adam i Eva nisu mogli umrijeti. I ljudi pretpotopnih generacija živjeli su tako dugo. I sad pazite zašto. Zahvaljujući životvornoj sili tog drveta koju su Adam i Eva nasljeđem prenijeli na njih. Zato što su živjeli toliko dugo. Zato što su zahvaljujući životnoj sili tog drveta koju su Adam i Eva nasljeđem prenijeli na njih. Sada, koji je bio životni vijek između potopa i Abrahama? Prema Postanku 11 vidimo da je životni vijek oni koji su živjeli između potopa i Abrahama bio znatno smanjen. A to vam je 600 godina, 438, 433, 464, 239, 239, 230, 148, 205 i 175. Koji su čimbenici? Nesavršeno tijelo, propadanje okoliša, kršenje zakona zdravlja i nedostatak stabla života. Pogledajte sada koji su Mojsijevi dani. Ponovljeni zakon 34.7. A Mojsiju kad umrije bijaše 120 godina. Oko njegovo nije potamnjelo i jedrina njegova nije ga napustila. Znači Mojsije je živio 120 godina. Pogledajmo Davidove dane. Tamo nam psalam, u 90. psalam govori kako nam je životni vijek 70 ili 80 godina. Milost Božja 90 ili 100, ako ne malo više. Kaže psalam 90, 10. stih. Dana našega vijeka 70 je godina, a ako je snage i 80 godina, a ponos njihov samo je muka i nevolja, jer brzo prolazi i mi odlječemo.
Razumijete? Sad postavlja se pitanje, braćo i sestre, zašto nema smrti baš tog dana kada je Bog rekao Adamu i Evi? Postanak 3.21. I načini Gospod Bog, tu je odgovor. Odgovor zašto nisu oni umrli tog dana. Zato što je netko drugi umro umjesto njih. Postanak 3.21. I načini Gospod Bog Adamu i ženi njegovoj haljini od kože pa ih odjenu. Da biste zaodjenuli nekoga kožom. Vi niste oštrigali vunu, kako se to kaže, nego ste nažalost, morali ste ubiti životinju da biste joj skinuli kožu. Ovo je simbolika Kristove pravednosti. Krist je ponudio svoj život baš tog dana. Toga dana nije on umro fizički, mi znamo da je on janje zakon od postanka svijeta, ali to je bilo slika onoga što će Krist učiniti za nas. Tog dana nije umro Adam i Eva, zato što su vidjeli da nešto umire. A tko? Janje. 1. Petrova 1, 18-20. Znajući da niste nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, otkupljeni od svoga isprednog življenja, kako ste naslijedili od otaca, nego dragocjenom krvlju Krista kao jaganjca bez mane i bez ljage, koji doduše bijaše predviđen prije postanka svijeta, ali se očitova u posljednje vremena radi vas. Otkrivenje 13.8 kaže: I poklonit će se svi koji žive na zemlji, koji imena nisu zapisana u knjizi života jaganjca zaklana od postanka svijeta. Pogledajte ovaj citat iz 2. Timoteja 1.10. Ovdje vidimo kako je Krist kroz evanđelje iznio na svjetlo život i besmrtnost. Tako da ne smijemo i ne možemo biti besmrtni po prirodi, već samo Krist. Poslušajmo. A sada očitovanoj pojavkom spasitelja našega Isusa Krista, koji obesnaži smrt i čini da zasija život i neraspadljivost kroz evanđelje. Rimljanima 2.6 i 7. Znači, opet pitanje, ako je čovjek po prirodi besmrtan, zašto moramo tražiti ono što već imamo? Rimljanima 2.7 kaže: onima koji postojanošću u dobrom dijelu traže slavu i čast i besmrtnost, život vječni. Ja se sjećam kada je meni jedan prijatelj rekao da smo mi besmrtni. Kao duša je besmrtna. Ali to nije točno. Samo Bog posjeduje besmrtnost. Duša je smrtna. Krist je jasan u Mateju 10. Ja sam ga pitao, da li vjeruješ da je čovjek sveznajuć? On kaže ne. Da li vjeruješ da je čovjek svemoguć? On kaže ne. Da li vjeruješ da je čovjek sveprisutan? On kaže ne. Pa kako onda možeš, pitam ga, vjerovati da je čovjek besmrtan? To su sve atributi Božji. Mi ćemo dobiti besmrtnost kao dar od Krista kada on dođe. Sada se postavlja pitanje, zašto mi još uvijek umiremo? Znači, čak i oni koji su prihvatili Krista kao svog Gospoda i Spasitelja dalje umiru. Zašto? Zato što još uvijek nemamo pristup drvetu života, braćo i sestre. I naša baterija se prazni. Ali sve će se to promijeniti za one koji su primili Krista i kada on dođe u svoj slavi da nam besmrtno tijelo, slično svome. Čitamo u 1. Salonjanima 4, 15-17. O ovom naime govorimo po riječi Gospodinovoj. Mi živi, preostali za dolazak Gospodinov, nećemo preteći one koji su usnuli. Jer će sam Gospod na zapovjed, na glas arkanđela i na zvuk trube Bože sići s neba i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. Zatim ćemo mi živi preostali zajedno s njima biti preneseni na oblacima u susret Gospodu, u zrak, i tako ćemo svagda biti s Gospodom. Znači, ključni izraz je ovdje u Kristu. U 1. Korinčanima 15 vidimo kako mrtvi u Kristu uskršavaju, a živi sveti primit će dodir besmrtnosti. I besmrtnost se mora odjenuti, što znači da je mi nemamo. Poslušajmo. 1. Korinčanima 15, 51-55. Evo kazujem vam tajnu. Svi nećemo umrijeti, ali svi ćemo se izmijeniti. U hipu, u tren oka, na posljednju trubu, jer zatrubit će i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se izmijeniti. Ili preobraziti, jedan prijevod kaže. Jer se ovo raspadljivo treba zaodjenuti neraspadljivošću i ovo smrtno zaodjenuti besmrtnošću. A kad se ovo raspadljivo zaodjene neraspadljivošću i ovo smrtno zaodjene besmrtnošću, tada će se ispuniti riječ koja je zapisana: pobjeda proždire smrt. Gdje je smrt i žalac tvoj? Gdje je podzemlje pobjeda tvoja? Vidite. Dalje, 1. Timoteju 6, 13-16. Zapovjedam ti pred Bogom, koji svemu život daje, i Kristom Isusom, koji pred Poncijem Pilatom posvjedoči lijepo svjedočanstvo, da očuvaš ovu zapovjed neokaljanu, besprijekono, do pojave Gospoda našega Isusa Krista, kojega će u svoje vrijeme pokazati blaženi jedini vladar, kralj kraljeva i gospodar gospodara, koji jedini ima besmrtnost. Prebiva u nepristupačnoj svjetlosti kojega nitko od ljudi ne vidje, niti može vidjeti. Njemu čast i moć vječna. Amen. Znači, Bog i njegov sin Isus Krist, njegov otac i njegov sin imaju besmrtnost sami po sebi.
Anđeli imaju besmrtnost jer im je također darovana, kao što će biti i nama ukoliko ostanemo njemu vjerni. Sada pogledajte nešto u vezi obnove drveta života. Otkrivenje 21.4 kaže: i otrće Bog svaku suzu s očiju njihovih i smrti više neće biti. Ni tuge, ni jauka, ni boli više neće biti, jer prijašnje prođe. Znači, vraća nam se punjač. Razumijete? Izaja 66, 22-23. Jer kao što će nova nebesa i nova zemlja, što ću ih ja stvoriti, stati predamnom, izjavljuje Gospod, tako će stati vaše potomstvo i ime vaše. I dogodit će se da će od mlađaka do mlađaka, znači od mjeseca do mjeseca, i od subote do subote svako tijelo dolaziti da se pokloni predanom, govori Gospod. Prekrasno obećanje. Otkrivenje 22.1-2 kaže: i pokaza mi čistu rijeku vode života, bistru kao kristal, gdje izlazi od prijestolja Božega Jagančeva. Posred gradske ulice, te s jedne i s druge strane rijeke, drvo života, što rodi 12 puta, svakog pojedinog mjeseca daje svoj rod, a lišće stabla za ozdravljenje narodima. Otkrivenje 2.7. Tko ima uho neka čuje što duh govori crkvama. Onomu koji pobjeđuje daću da jede od stabla života što je usred raja Božjega. Vidite gdje je stablo života? Usred raja Božjega. Otkrivenje 22.14-15. Blaženi oni koji vrše zapovjedi njegove. Imat će pravo na stablo života i na vrata će ući u grad. Vani ostaju psi, vračari, bludnici, ubojici, idolopoklonici, svatko tko voli čini laž. Vidite, braćo i sestre, obratimo pažnju na uvjete koji se nalaze unutra i koji se nalaze vani. Uvjete. Mi moramo primiti Krista sada. Znači, u Ivanu 3.16 tamo piše: ne vječni život u blaženstvu ili vječni život u bijedi, već smrt. Razumijete? Ivan 3.16 kaže: jer je Bog tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da svaki koji vjeruje u njega ne propadne, nego da ima život vječni. Znači, vječni život, braćo i sestre. Galačanima 3.26-27. Evo kako postajemo u Kristu. Svi ste naime sinovi Božji po vjeri u Kristu Isusu. Jer koji ste god u Krista kršteni, Kristom se zaodjenuste. 1. Ivanova 5.11-12 kaže: a ovo je to svjedočanstvo. Bog je nama dao život vječni i taj je život u Sinu njegovu. Tko ima Sina ima život, tko nema Sina Božjega nema života. Vidite, braći i sestre. Sada, zašto je, braći i sestre, zašto jesti sa drveta života ako smo besmrtni već pri Kristovom drugom dolasku? Da li ste se kad to pitali? Kad Krist dođe u svoj slavi sa milijardama anđela, vidjet će ga svako oko. Cijeli svijet će biti svjedok njegovog dolaska. Svi će ga odjednom vidjeti. Dolazi kao gospodar nad gospodarima, kao kralj nad kraljima, u slavi Oca svoga i u slavi anđela. Svi će to čuti i vidjeti. To će biti najveličanstveniji trenutak u povijesti ove planete Zemlje. Njegov dolazak. I on će, kada dođe, uskrsnuti pravednike u njemu i daći im tijelo slično svome, piše u Filipinima. Daći im besmrtnost. A oni koji su živi dočekali Krista, oni će se u jedan hip, kao što smo čitali, promijeniti ili preobraziti i dobit će besmrtno tijelo. Dok će drugi biti mrtvi kad on dođe, uništit će ih sjajem svoga dolaska. Ali pitanje je, zašto ćemo nastaviti na novoj zemlji jesti sa drveta života ako smo već dobili besmrtnost kada je Krist došao? Kada, vidite, braći i sestre, kada Božji narod primi dodir besmrtnosti, kada Isus dođe, da li znamo što ćemo mi moći uraditi? Biće nam dozvoljen ponovni pristup drveta života. Tako Božja reč uči. Bog ne bi ništa učinio kada bi nam dao besmrtnost, a ako ne bi mogli jesti sa drveta života. Kada će nam Bog, braći i sestre, pazite, kada će nam Bog podariti besmrtnost, to ne znači da smo mi po prirodi besmrtni. To znači da smo uvjetno besmrtni, na temelju jedena s drveta života. Otkrivenje 21.4. I obrisat će im Bog svaku suzu s očiju i neće više biti smrti, ni tuge, ni jauka, ni boli više neće biti, jer ono prijašnje je prošlo. Zašto nije bilo smrti u Edenu? Jednostavno zato, braći i sestre, jer su bili poslušni Bogu i njegovom zakonu i mogli su jesti iz drveta života. Ali kada ih je Bog odvojio od drveta života, mnogi su živjeli vrlo dugo, ali baterije su se ispraznile i umrli su na kraju, ako me razumijete. Sada želim da zapazite nešto što će spašeni Božji narod činiti.
Izaja 66:23, to smo čitali, pazite. Jer kao što će nova nebesa i nova zemlja koju ću načiniti ostati predanom, govori Gospod, tako će ostati vaše sjeme i vaše ime. I bit će da će se od mjeseca do mjeseca i od subote do subote svako tijelo dolaziti i klanjati predanom, govori Gospod. Zapazite da ćemo iz mjeseca u mjesec raditi nešto posebno. Što je to? Imaćemo tjedni i mjesečni posjet kako bismo slavili Boga. Znamo razlog za tjedni posjet, kako bi svetkovali Božju svetu subotu. Ali zašto bi išli od mjeseca do mjeseca? I ovo je razlog zašto vjerujem da je u početku čovjek jeo zdrvete života svaki mjesec. Evo teksta. Otkrivenje 22:1 i 2 kaže, čitali smo, i pokazao mi on čistu rijeku vode života, bistru kao kristal, izvire iz prijestolja Božega jagnjetova. Posred njegove glavne ulice i s obje strane rijeke bijaše stablo života, koje rađa 12 vrsta plodova, te, pazite ovo, svaki mjesec donosi svoj urod. Lišće stabla bijaše za ozdravljanje naroda. Koliko često drvo proizvodi svoj plod? Svaki mjesec. Ali zašto bi stvaralo plod svaki mjesec? Pa upravo zato jer ćemo mi ići tamo iz mjeseca u mjesec, od subote do subote, kako bismo slavili Boga i kako bi jeli zdrvete života. Mi ćemo svaki dan slaviti Boga, da, a postojeće posebne prigode. Razumite? Svaki dan, svaki sat, svake sekunde ćemo slaviti. Vječno. Postojeće privilegije posebne. Otkrivenje 2:7 kaže, onome tko pobjedi, dat ću jesti sa stabla života koje je usred raja Božjega. 22:14 otkrivenje, blagoslovljeni su oni koji vrše njegove zapovjedi. Oni će imati pravo na stablo života i na vrata će smjeti u grad. Znači, Bog je dao svog sina koji vjeruju da ne propadnu, nego da imaju život vječni. Zapravo, braćo i sestre, tajna primanja dodira besmrtnosti bit će vraćena u Božji vrt, a privilegija uzimanja sa drveta života i vječnog života nalazi se zapravo u prihvaćanju Gospoda Isusa kao spasitelja i Božjeg sina. Jer bez njega nema života. To želim naglasiti posebno. Kad smo spojeni s Kristom, onda imamo sigurnost u vječni život. I kada on dođe, daće nam besmrtnost, imat ćemo prednost zauvijek jesti sa drveta života. I na taj način ćemo pokazivati da smo još uvijek ovisni o njemu. I uvijek ćemo biti. Tako što ćemo jesti sa drveta života. Time ćemo pokazati da smo uvijek ovisni o njemu. Jer to je svjedočanstvo, jer nam je Bog dao život vječni. Taj život je gdje? Ne u drvetu, već u njegovom sinu. Od koji ima sina ima život. A onaj tko nema sina Božeg nema života. Da, svakako da će drvo produživati život, ali sve ide od njega. Drvo samo po sebi ili nema nikakvu silu osim one kojom je Bog snabdjela. Da li vidimo, braćo i sestre, da čak i na novoj zemlji naš vječni život, naša besmrtnost će biti, da li razumijete, ovisna. Neće pripadati nama nikako, već će biti u njegovom drvetu, koje predstavlja vezu s Kristom kao Gospodom i Spasiteljem. Drugim riječima, naš izvor života neće biti u nama, ne. Naš izvor života bit će vani, u našem Gospodu Isusu. Pogledajte sada što je drvo života radilo čovjeku. Čitam iz duha proroštva. Plod drveta života u Edenskom vrtu imalo je nadprirodnu silu, kao što smo čitali, i jesti od njega značilo živjeti vječno. On je predstavljao lijek protiv smrti, njegovo lišće davalo život i besmrtnost. Da bi živio vječno, čovjek mora nastaviti jesti zdraviti života. Lišen ovoga, njegova vitalnost postupno slabi sve dok se život ne ugasi. Znači, čovjek je morao nastaviti jesti sa drveta života kako bi nastavio vječno živjeti. Drugim riječima, čovjekov život je ovisio jedino s drveta koje je imalo nadnaravna svojstva koje mu je Bog dao. I u tom drvetu je bila čudotvorna sila i moć koja je produživala život. Upravo to Biblija kaže. I reče Gospod Bog, evo čovjek je postao kao jedan od nas, da poznaje dobro i zlo, a sada da ne bi posegnuo rukom, te ubrao i sa stabla života pa pojeo i živio zauvijek. Vidite kako je imalo drvo silu i moć da produži čovjekov život, da živi zauvijek, vječno. To ćemo mi dobiti kao dar od Gospoda. To znači, braćo i sestre, da ako nije jeo plodove sa drveta, ne bi živio vječno. Tako on istjera čovjeka i postavi istočno od Edenskog vrta kerube i plameni mač koji se okretao na sve strane da čuvaju put do stabla života. Ovako, evo pitanje, opet. Ako je čovjek već bio besmrtan prilikom Kristovog dolaska, koja je onda bila korist od toga što mu je Bog zabranio jesti iz drveta života? Pardon, ne iz Kristovog dolaska, nego ako je on po sebi besmrtan. Koja je onda bila korist od toga što mu je Bog zabranio jesti iz drveta? Pa činjenica je, braćo i sestre, da pošto nije mogao jesti iz drveta, umrijeće.
Znači, činjenica je da Bog ne bi postigao ništa time što je zabranio čovjeku jesti iz drveta života ako je čovjek već besmrtan. Ali postoji još malo škakljivije ili ozbiljnije pitanje od ovoga. Ako su Adam i Eva bili besmrtni, zašto Isus mora umriti kako bi im dao ono što već posjeduju? Razumijete kuda idem s ovim? To je nauka koja danas uči, mi smo po prirodi besmrtni. Imamo besmrtnu dušu. To je netočno. Naša duša je smrtna. Duša koja zgreši umreće, piše. Nemojte se bojati onoga koji ubije tijelo, a dušu ne mogu. Bojite se onoga koji može i dušu i tijelo uništiti. To smo mi. Znači, braćo i sestre, oni su u Edenu prije grijeha živjeli zahvaljujući Božjem drvetu i zbog toga što ih je Bog preko tog drveta održavao na životu. Samo po sebi drvo ih nije održavalo, već Bog preko tog drveta. On je izvor života. On je snabdio i obdario to drvo da ima tu silu i moć, ali sve ide od Boga. Isto tako će biti i sa nama, spašenima. Drvo života je posjedovalo moć produživanja života i dok god su jeli iz njega nisu mogli umrijeti. I to će mi raditi vječni život. Toliko dugo koliko Bog sam živi, znači neprekidno, vječno, zauvijek. I izvor njegovog života bio je u Božjem drvetu. Zato što je sam Bog izvor života. I on je učinio da njegova sila bude u drvetu koja će nama produživati život. Živjet ćemo toliko koliko i Bog, znači vječno, Bog ne može umreti. I zahvaljujući Bogu koji nam je dao drvo života, sam Bog će nas održavati preko drveta života, draga braćo i sestre. Nadam se da nam je sad to malo jasnije. Znači, Božja riječ nas uči da kako bi čovjek nastavio živjeti, mora je nastaviti jesti iz drveta života. I čovjekov život je bio ovisan, bio je uvjetovan, a drvo života je bilo kao punjače, recimo. Znači, svaki mjesec je mora dolaziti do drveta života kako bi se poslužio lišćem i plodom, koji god to plod, raznih plodova, kako bi se njegova baterija napunila. I ista stvar će biti kada ćemo mi biti u Božjem raju. Isto ćemo morati jesti iz drveta života kako nas uči Božja riječ, da bismo mogli vječno živjeti. I na taj način ćemo pokazati kroz cijelu vječnost da smo ovisni uvijek o Bogu kao našem životodavcu. Uvijek, braćo i sestre, uvijek. To bi bilo to za ovo današnje razmišljanje po pitanju prava na drvo života. Sljedeće naše razmišljanje bit će, po pitanju stanja mrtvih, o razbojniku i vještici. Razbojnik na križu i vještica u Endoru. Da vidimo. Vrlo zanimljivo proučavanje. Tako da radujem se toj prilici da mogu s vama opet o tome govoriti. Imajte blagoslovljen dan, neka vas Gospod vodi i čuva i držite se njegove istine čvršće nego ikada. Hvala vam na vašem vremenu, braćo i sestre, i neka mir Gospoda Isusa bude sa svima vama. Amen.